Hvala. Evo gospodine potpredsjedniče Sabora, ministre, uprkos činjenici što sam ili faktografskom podatku što sam po struci liječnik u slučaju ovog zakona, sve što sam znao što se tiče medicine rekao sam u prvom čitanju, ni na koji način niti ono što sam ja rekao, niti ono što su drugi rekli koji su imali neke prijedloge i mišljenja, zakonodavac odnosno ministarstvo nije uzeo u obzir, pa ću se onda u ovom slučaju, u slučaju ove rasprave zapravo više fokusirati na svjetonazorske teme. I zašto sam izrazito protiv? Dakle, ovdje ipak u središnje pitanje svjetonazora, etike, morala, odnosa prema životu, prema braku i obitelji. Ne znam da li je ministar uopće svjestan i u kojoj mjeri svjestan posljedica koje za sobom donosi ovaj zakon. Ako je svjestan i ako ste vi svjesni, a ipak na tom zakonu inzistirate, onda je to za naše društvo i za naš svjetonazor jedna prilično problematična, a rekao bih i opasna pojavnost. Jer jednostavno ovaj zakon o umjetnoj oplodnji koji istu ravan stavlja brak s izvanbračnom zajednicom, ali s jednopartnerskom zajednicom, zatim i istospolnom zajednicom u pravu na mogućnost umjetne oplodnje, on nije ni moderan, nije ni pravedan, on je opasan i on je destruktivan. Ovaj zakon koji zametak ili ti embri, a to je podsjećam biološki, govorili mi da je to život ili ne, biološki je on posve definiran. Jedna definirana određena osoba, nepromjenjiva, bez obzira rodila se ili ne, koja je nastala spajanjem muške i ženske spolne stanice. Dakle, ovaj zakon koji taj embri i tog čovjeka tretira kao robu, kao sredstvo kojim će se omogućiti svakome tko želi ili treba da dobije dijete, ovaj i ovakav zakon po kojem će se ti zameci smrzavati, odmrzavati, implantirati, distribuirati, a viškovi tih osoba, tih ljudi, tih zametaka uništavati, taj i takav zakon zaslužuju ne samo osudu, već i široku mobilizaciju svih onih koji drže do prirodnog poretka stvari, koji drže do obitelji, koji drže do života i do čovjeka. Ovaj zakon ujedinio je čvrsto protiv i sve vjerske konfesije u Republici Hrvatskoj. Jer bez obzira kako, kojim imenom ili u kojoj zgradi se čovjek obraćao Bogu, taj Bog u svakoj vjerskoj zajednici uvijek od čovjeka traži da poštuje dostojanstvo ljudskog života, da poštuje dostojanstvo čovjeka. I koji će kršćanin ili koji će vjernik bilo koje konfesije na sebe preuzeti odgovornost za uništavanje drugog čovjeka ili drugog ljudskog života. Tri su teze s kojima se često susrećemo, koje promiču oni koji nam nude ovaj zakon. Prva je teza, nikoga se ne tjera na ove postupke, svatko ima pravo izbora. Pa koja je logika te teze? Što dogodine će doći na red Zakon o eutanaziji i reći će se pa nikoga se ne tjera, tko želi može, tko ne želi ne mora. Nakon toga će doći legalizacija droge, nakon toga će doći legalizacija usvajanja djece za homoseksualne zajednice i gdje ćemo završiti, u kojem pravcu. Dakle, ne može ta teza o tome tko hoće može, tko neće ne mora. Ne prihvaća društvenu odgovornost i dominantni svjetonazor. Druga je teza da danas ima 500.000 neplodnih ljudi. To je obična laž i obična glupost. O tome nema nikakve relevantne evidencije. Do sada, u dosadašnjem sustavu nije bilo neplodnih osoba. Postojali su neplodni parovi. Jedan bračni par, ukoliko u nekom vremenu nije mogao prirodnim putem imati dijete, kroz neki postupak dijagnostike ulazi u skupinu neplodnih parova. Sada postoje neplodne osobe raznih kategorija i na razne načine determinirane. I na kraju naravno pitanje u koje dobne skupine se uopće tu sad zadire, do koje dobi, od koje dobi do koje dobi ćemo mi uopće zaokružiti te takozvane neplodne osobe. I treće je pitanje da ovaj zakon ima veze sa takozvanom bijelom kugom ili depopulacijskim trendom u kojem se nalazi država.
to je bacanje prašine u oči. Umjetna oplodnja nema blage veze sa populacijskim trendovima, to je obična demagogija. Malo je danas ljudi ili bilo kakvih udruga ili skupina koje su ukupno protiv umjetne oplodnje. Nisam ni ja protiv, kao što su i mnogi rekli koji se protiv ovom zakonu. Dakle, umjetna oplodnja neplodnih bračnih parova bez ikakvih donacija bilo koga, bilo kome i bez ikakvih manipulacija i uporaba zametka. Da. Razumijem i osjećam empatiju prema parovima koji žele dobiti djecu postupcima pomognute oplodnje i razumijem njihov očaj i spremnost na sve samo da u tom naumu uspije. Ali čovjek mora biti jak, čovjek mora moći razlikovati ono što je dobro i ono što nije dobro. Cilj ne opravdava sredstvo ili neki misle da cilj opravdava sredstvo. Dakle, prepoznati poštenu ponudu onoga što ne vrijeđa dostojanstvo drugog čovjeka ili ugrožava njegov život i razlučiti to od primjerice krajnje niskih ponuda koje sežu čak i dotle da se vlastita djeca koriste kao sredstvo političke promocije ili promocije svoje ideologije. I treba reći ovo, čovjek, svatko od nas mora preuzeti odgovornost. Kao što je preuzimamo odgovornost u školi, za uspjeh u školi, kao što na radnom mjestu preuzimamo odgovornost za svoj radni rezultat, tako i u svojim životima moramo biti spremni preuzeti odgovornost za obitelj i za potomstvo ako to zaista želimo. Nije dovoljno živjeti kako hoćemo, ignorirati pitanje roditeljstva do gotovo posljednjih trenutaka kada je to biološki uopće moguće ili čak i nakon tih trenutaka. A tada inzistirati na nekim stvarima koje niti su moralne, niti su za većinu hrvatskih građana prihvatljive. U jeku gospodarske krize u kojoj u prvih 6 mjeseci vlast ne pokazuje nikakve rezultate osim bjesomučne želje da uhljebi sebe i svoje, vi ovim otvarate bojišnicu u kojoj možete biti sigurni da imate većinu hrvatskih građana ili da ćete ih imati protiv sebe. Tresu vas korupcijske afere, vlada vam se raspada, ministri frcaju, poskupili ste sve što se moglo poskupiti i svi pokazatelji pokazuju da ste nesposobni zaustaviti krizu i pokrenuti gospodarstvo. A ovaj zakon je posve dezorijentiran i devijantan oko pojmova kao što su obitelj, roditelji, majčinstvo i obiteljska odgovornost. Mene imate sigurno protiv sebe i protiv ovog zakona. I ja ću u okviru svojih mogućnosti, znanja i sposobnosti učiniti sve da ovaj zakon ne uspije ili da padne. Ili na referendumu koji ću svesrdno podržati ili na Ustavnom sudu ukoliko bude podignuta tužba jer je ovaj zakon zasigurno i neustavan. Ovaj zakon je protivan temeljnim vrijednostima hrvatskog društva. Ovaj zakon protivan je obitelji jer je ovaj zakon protivan čovjeku, protivan je životu, protivan je Bogu bez obzira u kojoj vjeri mu se obraćali. Neki od vas su se proteklih dana busali da vjeruju u Boga i da su katolici pa ćemo sa pozornošću pratiti kako će glasovati. I na kraju bi se na nešto još osvrnuo na jednu kratku izjavu ministra, iako ga sada nema, o 3 duše. Mi kršćani znamo da čovjek ima samo jednu dušu, neki su čitali Platona i Platonove 3 duše, međutim očito vrijeme ih je malo pregazilo, jer nakon Platona je došlo kršćanstvo, čovjek ima jednu dušu i ta duša pripada Bogu. Hvala.